Poslušajmo sada razmišljanje na temu što crkva misli o Gospinim ukazanjima. Marija je naša nebeska majka. S bogatom baštinom naše vjerske povijesti ta je naslov ujedno jednostavnoga i dubokoga značenja. Marija nam je duhovna majka zbog naročite uloge u davanju našega života u Kristu. Njezina se majčinska uloga temelji na stvarnom materinstvu Gospodina i Spasitelja našega. Marija je duhovna, milosna majka svih ljudi, jer je Krist trpio, umro i uskrsnuo za otkupljenje svih ljudi. Na poseban način, ipak, ona je majka svih vjernika, jer su udovi Kristova milosnog tijela crkve. Zbog tih razloga nazvana je majkom crkve. U njoj se na povijesnoj razini očituje postojanje one djevice, crkve, koja svojim stavom biva protulikom Eve. Ona je mati Isusova, pa se u tom pogledu utvrđuje tako snažna veza između Marije i crkve, da se iza žene koju Bog otima nasrtajima zmije, što je opisano u knjizi Otkrivenja, ocrtava u isto vrijeme i Marija i crkva, jer takva je bila njezina uloga u naumu spasenja. Zato je predaja punim pravom u Mariji, a u isti mah i u crkvi, vidjela novu Evu, kao što je Isus novi Adam. Tko ne bi njegovao pobožnost prema Mariji, promašio bi vrijednu prednost da dobije više milosti za rast u Kristu. Sveta majka Marija želi pokazati svojoj duhovnoj djeci kako lakše mogu upoznati i ljubiti njezina božanskog sina i služiti mu velikodušnije. Bez njezina majčinskog vodstva teško bi čovjek potpuno sazrio u kršćanskoj adoraciji i poslanju kakve Krist želi. Oduvijek je u crkvi bila iskazivana počast Mariji i vjernici su je pobožno voljeli kroz stoljeća. U pobožnostima Mariji treba izbjegavati pretjeranosti i umanjivanja. Prava pobožnost ne sastoji se niti u neplodnim prolaznim osjećajima, niti u stanovitoj lakovjernosti, nego struji iz vjere koja nas vodi da uvidimo izvrsnosti Bogorodice i potiče sinovsku ljubav prema našoj majci, čiju ćemo krepost nasljedovati. S vremenom je pobožnost Marije dobila jake poticaje od njezinih ukazanja pobožnim moliteljima u Lourdesu, Fatimi i Guadalupi. Crkva ne daje nikakvo definitivno učenje o istinitosti ili naravi takvih ukazanja, međutim, crkva ih pomno proučava, te ako plodovi jednog zbivanja odišu dahom Božje nazočnosti i njegovih providonosnih planova, crkva odobrava pobožnost koja slijedi iz tih događaja. Gdje god se razviju odobrene pobožnosti Mariji, one izvedu dublje shvaćanje evanđelskog smisla i duha. Ti providencijalni događaji služe nam kao podsjetnik temeljnih kršćanskih zasada, molitve, pokore i nužnosti sakramenata. Naravno, nismo dužni vjerovati da se bilo gdje ukazala blažena djevica Marija. To zaista nije bitno za naše spasenje. Bitno je slušati Božji glas iz Svetoga pisma i izvršavati ga, te uzeti u obzir sav crkveni nauk koji je donesen na crkvenim saborima.